Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan svim našim slušaocima, gledaocima i svima vama koji nas pratite posredstvom našeg portala rtcg.me koje vam također preporučujemo. Ono što je statistika Ujedinjenih nacija ukazuje da žene obavljaju 67% svjetskog rada, zarađuju oko 10% svjetskog dohotka. I ono što je također istraživanje Ujedinjenih nacija utvrdilo da su vlasnice 1% svjetskog imetka. Žene čine 70% nepismenih u svijetu. Širom svijeta žene zarađuju 15 do 50% manje nego što to zarađuju muškarci. Od 1.300.000 osoba koje žive u potpunom siromaštvu, 70% su žene. Dovoljno razloga da podstaknemo na razmišljanje, ali i da podržimo žene u preduzetništvu. I to je tema Linka. Sa nama u studiju je predsjednica Udruženja preduzetnica Crne Gore Edita Dautović. Upravo je stigla zbog gužve u saobraćaju, ili tako? Jeste, upravo tako, gužva. Ali ste stigli na vrijeme. Jesam, zahvaljujem vam se na pozivu. I uvijek se rado odazovem kad je riječ o ženskom preduzetništvu. Evo, negdje smo u ovom uvodu i dali te podatke Ujedinjenih nacija da žene u stvari 67% obavljaju od svjetskog rada. A s druge strane imamo taj frapantan podatak da do 50% zarađuju manje nego muškarci, a da su 70% siromaštva upravo žene, ako uporedimo na 1.300.000 stanovnika naše planete. Pa gdje su to žene? Da li nedovoljno su aktivne ili ipak je sve u nekoj podršci? Pa mogu reći... Govorimo globalno, mislit ćemo lokalno, naravno. Žene su, da kažem, od ukupnog svjetskog stanovništva obrazovanije od muškaraca, završavaju, to je pokazatelj i u Crnoj Gori da je takva situacija, ali negdje kad je vrijeme formiranja porodice i ostvarivanje kao roditeljstva, onda se tu je ženi najpotrebnija podrška, jer posle toga treba da se vrati nekim svojim profesionalnim angažmanima i tu je negdje možda ta institucionalna potreba, znači veća za posticaj razvoja ne samo ženskog preduzetništva, nego generalno svih profesija, to što su žene završile i čime bi mogle profesionalno da se bave. A kada se tiče zarada, to je znači podatak koji je iz godine u godinu takav. Možda se u tom privatnom preduzetništvu to može poboljšati zato što preduzetnice same diktiraju, da kažem, svoje usluge, svoje proizvode, plasiraju ih na tržište, bore se za konkurenciju, mada i tu postoji ta neka, recimo, prisutnost kompanija i prodora na tržištu, da li su to u većem broju muške ili ženske kompanije. Ali sad, na primjer, to nije tema ovog vašeg pitanja i odgovora mog, ali recimo u privatnom preduzetništvu mogu da se negdje možda izjednače te zarade kada su u pitanju zarade u odnosu na neke institucije, u odnosu recimo na druge korporacije ili već gdje su... To su ohrabrujući podaci. Kada ste vi počeli, u stvari, da skrećete pažnju na preduzetništvo? Imali i 15 godina? Ja sam osnovala firmu 2006. godine i tada, verovali mi ili ne, nije uopšte bilo nekog razmišljanja da li je to ženska ili muška kompanija, ni da li postoje neke, da kažem, olakšice, nego smo bili tu negdje svi jednaki na tržišnoj utakmici i te 3 godine sam ja uspjela da firma opstane, jer to je u stvari najbitnije da bi opstala jedna firma na tržištu. 2009. godine kreće ta priča o preduzetništvu. 2008. godine je Privredna komora formirala odbor za žensko preduzetništvo. 2008. godine IRF osnovao tu kreditnu liniju za žene u biznisu gdje je kamatna stopa bila 4% i tu se negdje kreće sa tom, da kažem, ženskom pričom. Mada žensko preduzetništvo u svijetu je aktivno duže od ovog perioda koji ja navodim u Crnoj Gori. Sad od 2008. do 2011. mi nemamo neke, da kažem, dobre pokazatelje što se tiče statistika koliko koliko je to ženskih kompanija. To je isto period gdje recimo su se vršile neke analize, ali te analize su išle u tom pravcu da su to da žene otvaraju biznise iz nužde, da je to onaj period tranzicije. Mada mi recimo u našoj organizaciji imamo divne preduzetnice koje već druga generacija rukovodi preduzećima, znači to su preduzeća koja su osnovana 1980. 81. 6. 7. tako imamo, znači to su sjajni primjeri. Govorit ćemo i o tome kada i vratit ćemo se na tu institucionalnu podršku. Možda samo još rečenicu, ali i tokom emisije ćemo se vraćati na temu preduzetništva. Ne smije se zaboraviti da su tu dva ključna elementa, spremnost da se preuzme rizik i da se drugi bi otprilike trebalo da se nađu kreativna rješenja kako bi se stvorio profit. Kako biste vi ohrabrili žene koji razmišljaju, a znaju da su ovo preduslovi koje moraju prevazići, razmišljaju da pokrenu određeni biznis? Pa svaka preduzetnica koja ispriča svoju ideju kod nas u organizaciji, ona je negdje spremna na taj rizik da pokrene svoj biznis. I sad ne postoji ta neka sinergija između ovih pozitivnih politika koje institucije donose i mehanizama koji kontrolišu privredna društva. Zakon propisuje da svako društvo kad se registruje, vlasnik ili osnivač ili izvršni direktor je odgovoran za sve postupke u preduzeće. Tu negdje se recimo žena uvijek koleba da li da pokrene biznis i zato sigurno u Crnoj Gori postoji toliko te sive zone sa ženske strane, naročito kada su u pitanju neki manji biznisi, odnosno negdje gdje žena sama to nešto proizvodi i stvara kao dodatu vrijednost. Ali mi, na primjer, s njima radimo u tom smislu osnaživanje kako da, recimo, osmisli svoj biznis, kako da ispita tržište, kako da, recimo, pojasnimo neke stvari vezano za pokretanje biznisa, koja je za njihovu ideju najbolja alternativa prilikom registracije, koje su to podrške i posticajne mjere gdje one mogu da se uključuju, gdje mogu da koriste i crpe neka sredstva. To sad u ovom momentu nisu neka ogromna sredstva, ali svakako za neki mali biznis mnogo znače kao odskočna daska da žena registruje preduzeće i da ima te neke osnovne, možda nekad i institucije dobro ne predvide te neke budžetske stavke gdje treba ženama podrška. U tom nekom prvoj godini najbitnije je ta podrška obaveze koje ona ima i ta neka likvidnost. To neko ne razumije nego kaže da kupi odmah mašinu. Šta će nekome mašina ako taj proizvod se nije dobro pokazao i plasirao na tržište zato što je nov? Bolje rasporediti sredstva koja se žele recimo usmjeriti za razvoj jedne firme da recimo podjednako bude i za likvidnost i za recimo obaveze prema državi, poreze, prireze i sve što sleduje i za kupovinu neke opreme. Ne mora sad, na primjer, neko od njih već ima opremu, ali nema recimo te druge finansijske potrebe koje treba da zadovolji jedno preduzeće. U Podgorici postoje neke, da kažem, dobri primjeri prakse. Sad ne znam, nisam uspjela da ispitam sve druge opštine da li tako rade, ali recimo prilikom osnivanja preduzeća tu se daje podrška mladima i ženama, recimo povrat taksi. Ako registrujete preduzeće, možete da prikupite svu dokumentaciju koju ste prilikom registracije i da predate sekretarijatu za podršku biznis zajednicama i da ostvarite povrat u iznosu od 100 eura. To je simbolična, da kažem, suma novca, ali ona znači u smislu da ipak glavni grad razmišlja o svojim novim firmama koje su osnovane. Da, sliče su praksi u ostalim gradovima. Čak negdje sam pronašla podatak, recimo bar 250.000 izdvaja za žensko preduzetništvo, što nisu mala sredstva s obzirom na broj stanovnika i tako dalje. Ali evo, baš o tim procedurama. Negdje i one mogu da budu kočnica ko će sad tolika dokumenta. Da li je u stvari put do registracije preduzeća dugačak? Je li to jednostavno ili treba puno dokumenta? Evo, da krenemo od te neke naše navike crnogorske. Pa da, i to smo recimo preduzetnicama objašnjavali te procedure. Čak postoji neki mali priručnici koji su neke organizacije radile upravo da bi olakšala preduzetnicama, odnosno svim i muškarcima koji osnivaju preduzeće prilikom registracije Za nekog ko se bavi, na primjer, nekim kreativnim stvarima, ko se bavi potpuno nekom drugom vrstom posla koja nema toliko dodira sa papirologijom, uvijek to predstavlja barijeru. I ako se recimo sistem trudi da recimo pojednostavi neke procedure, mislim da kod nas veći problem postoji u toj nekoj sinergiji institucija i samoj proceduri odobrenja za rad, dozvola, šta je čija nadležnost, nego recimo sam taj proces, odnosno postupak registracije. Mi uvijek, znači, našim članicama pomognemo u tom nekom dijelu, to su sve besplatne konsultacije, ako žele to same da rade, a ako ne, uvijek, na primjer, nađemo neku alternativu, neko ko radi to po nekim povoljnim i pristupačnim uslovima, ili ako opet kroz neke projekte može to da se crpi. Znači, ipak nije baš jednostavno prikupiti sva ta dokumenta, ali ima načina da pomognete. Jeste, ima načina da se pomogne. Vi ste jedna od adresa za savjetovanje. Pa da, one se nama obrate, znači, u smislu kad postoji bilo neka vrsta poteškoće, naročito u odobrenju za rad, jer tu osim te startne registracije kod CRPS, dalja procedura jeste odobrenje za rad, sve u zavisnosti od djelatnosti kojom se bave. I na koje djelatnosti uglavnom se odlučuju žene u biznisu? Je li to proizvodnja, konsulting, su to neke zanatske radionice? Kako su vaše iskustva? Pa da, različitih interesovanja ima od tog nekog, da kažem, od tih nekih radionica i recimo ručne radinosti, da kažem umjetničkog zanatstva, preko recimo preduzeća koja se bave finansijama, odnosno računovodstvom, agencije, znači marketingom, da kažem, i tim konsultingom o kome ste vi već govorili. Onda recimo imaju neke određene proizvodnje, to pretežno budu ili prehrambeni proizvodi ili to budu kao gazdinstva, pa recimo sve šta recimo to jedno gazdinstvo ima. Sad sve češće se susrećemo i sa tim nekim alternativama u smislu da se organizuju kao neki izlet i neka mogućnost da recimo mlađa populacija može da se upozna sa, da kažem, seoskim životom ili životom u domaćinstvima. Imamo i takvih primjera preduzetnica, što je to na neki način obećavajuće, jer ipak mi u ovim urbanim sredinama nemamo dovoljno dodira sa prirodom. Evo sad usred ove pandemije svima nam je B vitamin, B6 i B12 u nedostatku, a recimo taj neki odnos sa prirodom i duži boravak u zelenilu pojačava, da kažem, taj vitamin. Baš ste dobro otvorili temu s obzirom na period koji je za nama, i uticaj i posljedice pandemije su evidentne i na biznis. Imamo rezultate istraživanja koje je sproveo Eurochambers tokom prošle godine za više od 20 zemalja Evrope, uključujući i Crnu Goru. U prosjeku 50% žena izjavilo je da je imalo problema sa likvidnošću, najviše 87% u sektoru turizma i ugostiteljstva, što je razumljivo. Jeste, da. I uvijek bi trebalo da čak 75%, šta je korona donijela, da se unaprijede te digitalne vještine. Moramo ići u korak sa savremenim tokovima. Kako razmišljaju žene preduzetnice u tom smjeru? Da li su dovoljno informisane i obučene? Pa iskreno da kažem, u hodu smo svi učili dobro. Meni to recimo nije bio problem zato što se bavim financijama i računovodstvom i na neki način vas da sam morala da pristupim serveru od kuće nekad i meni lično nije bio problem. Imali smo i divne i sjajne edukacije koje je organizovala ta naša ženska balkanska organizacija prije ove pandemije, baš o digitalizaciji, mogućnostima koje sve se nude, znači, za te male biznise, nezavisno koja je to djelatnost u pitanju. Radili smo niz nekih, da kažem, online radionica sa njima, znači dosta su se prilagodile, ali ona neka recimo poteškoća koju smo mi negdje, koja je isplivala u odnosu na taj period prije pandemije, jeste recimo mi smo imali od 2013. godine jednu manifestaciju Family Friendly, preduzeće koje podržava porodicu, i tu su neke, da kažem, vrijednosti i postulati koje su postavljeni u okviru zemalja Evropske unije, gdje recimo skraćeno radno vrijeme, rad od kuće, dvije osobe zadovoljavaju jedno radno mjesto i tako, da kažem, i mi smo to sve negdje njegovali, praktikovali, pokušavali da kao primjenjujemo naše kompanije. Onda su čak kompanije nagrađivane koje već su u svojim procedurama i svojim zaposlenima sve to nudile. I sad smo došli u tu situaciju kad je bila pandemija, da u stvari briga o porodici, briga o zdravlju, briga o nabavci, šta će biti s jutra, razmišljanje, vođenje kompanije, Zoom sa partnerima, rad na programu, znači sve to što smo radili od kući, to je negdje nama, da kažem, dodatno povećalo obim posla i rada. I negdje smo sve se složile na jednoj fokus grupi koju smo organizovali u prošloj godini. Složile smo se da nam je vrijednije 2 sata rada u kancelariji nego 5 sati na laptopu od kuće zbog djece, zbog porodice. Eto, mislim, to je neko iskustvo koje je na kraju isplivalo. Koje znači? Možda su poslodavci negdje prepoznali manji utrošak električne energije, dostupnost interneta, radno mjesto koje pokriva neka osoba radom od kuće, ali u tom slučaju ja smatram da bi se trebala toj osobi povećati plata ako već radi od kuće, ako koristi svoje resurse i sve ostalo. Tu je, da kažem, ostala ta neka nedoumica oko svega toga, ali eto, svi smo se na neki način morali prilagoditi da bi posao mogao teći, iako, na primjer, to sve i sad, evo, gdje su možda i popuštene mjere, i dalje se osjeća ta, da kažem, situacija, ta nelikvidnost i sve ostalo sa čime se kompanije susreću. A te neke podrške koje dolaze, ili one zakažu, ili dovoljno nemamo nekad informacije, ili možda u tom nekom startu, kad su bili ti paketi podrške 1 i 2, nisu se prepoznale sve djelatnosti na pravi način, nije negdje postojala ta neka podrška baš za ženske kompanije i nije se uzimalo u obzir sve ovo o čemu ja sam sad već govorila u prethodnom periodu, tako da je ženama baš predstoji jedna velika borba. Vlada Crne Gore utvrdila je predlog strategije za razvoj ženskog preduzetništva u našoj državi za period od 2024. godine sa akcionim planom za 2021. do 2022. godine, i to je objavljeno 7.10. prošle godine. Ono što su poručili, vi ste sigurno sa tim upoznati, da se tom strategijom želi uticati na ekonomsko osnaživanje žena, jačanje konkurentnosti ženskog preduzetništva, kao i efektivnu javnu politiku koja promoviše i podržava žensko preduzetništvo. Jeste li učestvovali u javnoj raspravi? Jeste, mi smo jedna od članica bili vezano za izradu strategije razvoja ženskog preduzetništva, i prvi put od 2015. do 2020. i sad drugi put. To, da kažem, ovako na nivou države, to je, da kažem, jedan izuzetno dobar strateški dokument koji pomaže svim organizacijama i akterima koji se bave ženskim preduzetništvom da mogu da crpe sredstva iz nekih stranih fondova, evropskih fondova, da bi posticali i razvijali žensko preduzetništvo. Ono što je ključno vezano za taj dokument jeste da se do sad nijedan put nisu izdvojila konkretna sredstva koja bi bila utrošena i opredjeljena za taj akcioni plan koji smo mi izglasale, nego su sve to aktivnosti koje sprovode, recimo, druge organizacije i koje se koriste za popunjavanje tog akcionog plana. I tu negdje institucije, država i svi akteri institucionalni trebaju da povedu više računa da bi to došlo, da kažem, u onom pravom smislu. Jer ta podrška ženskom preduzetništvu je pozitivan primjer diskriminacije iz razloga što smo već naveli sve ove razlike koje postoje između onog startnog dijela kada se pokreće biznis jedna žena i jedan muškarac. Jer nikad nisu u istoj startnoj poziciji naše muške kolege i žene. Znači sve ove obaveze prateće, jer naročito savremena žena preuzela je mnogo uloga da bi se dokazala kao uspješna preduzetnica ili žena u biznisu. Ona mora da bude i dobra majka i da, znači, sve te druge stvari, a kod nas, na primjer, ne postoji ta mogućnost da možemo da imamo taj luksus, da imamo podršku u tom nekom smislu da sve to isfinansiramo, a ovamo samo se bavimo kao muškarci poslovima. Bila je jedna anketa 2014. gdje svaka žena odgovorila da ima odgovornost za svoju porodicu i da brine i da se bavi nabavkama i sve ostalo, dok muškarci, recimo, većina njih nemaju tu vrstu problema, nemaju tu vrstu obaveza. Da, i to se ponavlja. I to se ponavlja iz godine u godinu. Veoma malo rediguje. Da, još ako govorimo o tom nekom kultu naše Crnogorke, koja recimo uvijek je to sve na okupu, sve da ona sve završavala. Znači i kroz istoriju žena Crnogorka je brinula o svom domaćinstvu i sve ostalo. Evo preporuke da muškarci uzmu stvari u svoje ruke i da pomognu da žena bude ravnopravnija. Možda bi se bolje izborili za naša prava nego mi. Šalu na stranu, veoma je važno da utičemo na rodnu ravnopravnost i u ovom dijelu i da nema diskriminacije. Da. Kada sagledate od početka, kada ste ušli u ovaj proces ženskog preduzetništva do danas, je li se ipak nešto pomjerilo? Pa kako da ne, evo ako napravimo samo to paralelu između 2011. ta prva polovina 2011. gdje se govorilo o toj famoznoj brojci 9,6% žena u biznisu i sad recimo brojka 24,3 iz 2018. 19. Možda se sad ta brojka je povećala, nisam gledala statističke podatke za prethodnu godinu. To je pokazatelj, znači da ipak postoje pomaci. U principu najbitnije za pokretanje biznisa, nebitno sad za pol, najbitnije je da se dobro ispita tržište i da se ta usluga i ta neka istrajnost. Ne možemo sad razmišljati odmah u startu otvorila sam biznis i odmah da imam neke ogromne pare. Možda tu negdje trebamo da osvijestimo buduće preduzetnike da je to jedan proces koji traje. Isto kao kad radite kod nekog za platu, evo sad po ovom novom 450 €, isto tako treba da razmišljate, osnivate svoju kompaniju, treba da izmirite dobavljače, treba da platite obaveze koje imate režijske na mjesečnom nivou, treba da platite zaposlene, ono što ostane je vaše. I to nikad ne može u startu da bude neki ogromni profit. Iz tog razloga nekad se dešava da neko zatvori kompaniju ili da migrira iz djelatnosti u djelatnosti i to je ono što recimo, jer smo mi malo tržište. Znači, na primjer, neke djelatnosti ne mogu da se plasiraju izvan naših granica, naročito ako su to neke standardne djelatnosti koje su uslužnog karaktera gdje radi jedno, dvoje i koje su, da kažem, lokalne. Jer pretežno preduzetnice i razmišljaju lokalno. Rijetko se ko odlučuje za te neke, da kažem, tu neku izvoznu orijentaciju. Ohrabrujete li ih da se jave na konkurse? To su te linije u okviru crnogorskih opština za žensko preduzetništvo, zatim Zavod za zapošljavanje, IRF. I po vašem mišljenju, da li su to dobre ponude? Pa recimo bile su ponude unazad 3 godine od Zavoda gdje je dobijen grant od 3.000 do 7.500. Jesu li to bespovratna sredstva? To su bespovratna sredstva i za dobru ideju to je da kažem na neki način solidan start. Nije to da kažem da može njima u toj prvoj godini poslovanja nešto previše pomoći jer ipak oni ako imaju, mislim moraju da rade, moraju da se znači dokazuju, moraju da traže svoje klijente, da tu su i porezi, plati, sve ostalo. Zatim postoja ovo na nivou lokalnih zajednica gdje se izborila ženska politička mreža da svaka opština ima svoj budžet određeni koji je opredeljen za dodjelu sredstava za podršku ženskog preduzetništva. Recimo u glavnom gradu to je 40.000 i iz 2 puta se dodjeljuje. Možda je to za naš grad trebalo mnogo više srazmjerno broju stanovništva. Iz 2 puta, recimo sad je trenutno raspisan taj poziv, mi kao udruženje preporučujemo svakoj preduzetnici da odradi, to nije da kažem komplikovana aplikacija. Nije komplikovana, tako. Može sve da se ispuni. Na neki način preduzetnica kad ispuni tu aplikaciju, ona sama zna šta joj je sve neophodno, ko su joj kupci, ko su joj dobavljači, sa čim će sve da se susretne. A ovako kad nekome da ili plati izradu tog biznis plana, onda ona opet neke stvari ne zna i opet postoji ta neka kolebljivost da li će da pokrene biznis ili ne. Ovamo recimo ih ništa ne uslovljavaju. Ako dobiju sredstva onda mogu da pokrenu biznis. Otvoren je poziv i u Baru, otvoren je poziv u Beranama, sigurno je otvoren i drugi. Herceg Novi. Da, onda je to recimo da kažem ta neka podrška koja može... Znači procedure nisu komplikovane, a za pokretanje biznisa to je dobar početak, dobar temelj. Sve ostalo je na nama. Kakvi su ovi programi investiciono-razvojnog fonda? Investicioni razvojni fond isto ima sad jednu program One pokreću biznis. To je, da kažem, na neki način biraju se 3 najbolja biznis plana gdje se daju bespovratna sredstva 3, 5 i 7 hiljada. Taj poziv traje do 14. februara. Raspisan je u prošloj godini. Da, ali vidjela sam da ne bih mogla radio stanicu otvoriti sa tim sredstvima. Da ima tu nekih stvari koje treba dobro pročitati kad se razmišlja o biznisu i tu moramo da utičemo. Da, ali tu recimo kad ima neko dobru ideju, to je recimo povoljnije nego recimo 7.500 od zavoda. Zašto to kažem? Vi razrađujete svoju biznis ideju, radite na tome da vam bude najbolja, među najboljim. Ako recimo vi dobijete tu podršku bespovratnu, vi možete po nultoj kamatnoj stopi da dobijete dodatna sredstva i da vašu ideju u potpunosti realizujete. Da li je potrebna veza da se dobije taj kredit? To ne znam. Ja sam recimo 2016. korisnica sredstava investicionog razvojnog fonda kao preduzetnica koja je imala već razvijen biznis. Ja smatram da je tu bitna, da je tu glavna ta procedura i da, na primjer, osobe pretežno odustaju zato što je to investicioni kredit. Nije to kratkoročni kredit, nije to kredit za likvidna sredstva. I tu je, da kažem, traže se dodatna papirologija i tu postoje recimo određene komisije, pa prođete valjda jednu proceduru, pa drugu, pa treću, potpisivanje ugovora. E tu negdje recimo to neko nestrpljenje kod naših preduzetnica i preduzetnika kaže, ovaj investicioni fond je komplikovan. Nije ništa to komplikovano, to je isto kao kod svake poslovne banke, samo što su to ipak sredstva i traže se veća sredstva nego možda kod banaka iz tog razloga, ali svakako investicioni fond više prepoznao i ima veći senzibilitet za razvoj ženskog preduzetništva nego bilo koja poslovna banka u Crnoj Gori. U svakom slučaju, kada smo pomenuli ove veze, to nikako nije podrška, nego upozorenje da bi konačno te veze trebalo da se raskinu i da najbolji dobijaju ono što zaslužuju i naravno to od toga nekom zavisi budućnost, ali i porodična sreća. Primjeri svjetski uspješnih preduzetnica, Marisa Majer iz Yahoo-a, ona je 2013. Yahoo je postao najposjećeniji sajt i ono što je veoma važno, uvela je niz inovacija i napravila niz akvizicija manjih firmi čiji je biznis i ljudski kapital osnažio Yahoo, Oprah Winfrey. Ovo je samo zbog onoga da ne možemo da otvorimo radiostanicu ili se bavimo izdavaštvom, neka razmišljaju. A vama hvala što ste uspješna preduzetnica i što okupljate najuspješnije, ali i one koji su na početku razvoja sopstvenog biznisa. Hvala vam i za gostovanje. Da, hvala i vama. Hvala vam. Edita Dautović bila je sa nama. Hvala i vama za pažnju i ukazano povjerenje. Moje ime je Gorica Vukićević. Ostajte nam zdravo.